Emisiju Gost dana donosi vam Trend Radio. 106,9 i 102,1 MHz. Točno je 9 sati i vrijeme je za još jednog gosta dana. Ovog jutra u studiju Trend Radija imamo Melitu Spahić Bezjak. U organizaciji Centra za plesnu i izvedbenu umjetnost Free Dance od 25. kolovoza do 28. kolovoza bit će održane ljetne edicije Karlovac Dance Festivala. Moram priznati da mi je posebno zadovoljstvo pozdraviti Melitu jutros u studiju s obzirom da prije 4,5 godine prvi gost dana kojeg sam ikad odradila je bilo upravo sa Melitom. Dobro jutro, Melita. Dobro jutro, lijepi pozdrav i svim slušateljima, gledateljima i najljepše hvala na pozivu. Evo, što nas to očekuje od 25. do 28. kolovoza? Ja sam onako formalno to najavila, o čemu se zapravo radi i koja je ovo već edicija u toku godine, koliko ih ima? Pa na programu imamo krajem ljeta svake godine, evo već 7. godina za redom, Karlovac Dance Festival, Festival suvremenog plesa i izvedbenih umjetnosti, i ova ljetna edicija posvećena je međunarodnoj suradnji, produkciji i edukaciji. Ono što me posebno veseli je znači KDF, Karlovac Dance Festival, pokrenut je 2011. godine, a od 2014. imamo tijekom godine čak 4 edicije. Proljetnu, ljetnu, jesensku i zimsku. A mene nekako stvarno posebno veseli i organizacija i sudjelovanje i ovoga sama programacija te ljetne edicije u našem gradu Karlovcu, jer je ljeto i nekako korespondira i program, a i sami umjetnici sa gradom. Uh-huh. Po čemu je ta ljetna edicija posebna u odnosu na ostale edicije? Koja je vama osobno nekako najdraža? Pa najdraža mi je upravo ta ljetna, zato što je ono, kada smo pokretali Karlovac Dance Festival, to su bili ti datumi od 25. do 31.8. Znači ono ljeto je i ono programacija izvedbenih dijelova je znači na nekim zanimljivim lokacijama u gradu Karlovcu. Većinom smo se zadržavali pored rijeke i ove godine smo isto također pored rijeke, a veseli me ove godine da će izvedbeni i prezentacijski dio biti prezentiran u Radićevoj u sklopu programa Dani Radićeve, a ostali program radionički se odvija u ateljeu suvremenog plesa u plesnoj dvorani na Korzu. I jedan dio programa se odvija na rijeci Korani, na drveni most, na onom dijelu gdje su Jablanovi i Šetnica. S obzirom na ovu ediciju, s obzirom na ovaj projekt koji toliko dugo traje, jesmo li mi u grad onda, jesmo li mi zapravo grad plesa? Imamo li tu publiku koja prati ples? Pa imamo publiku koja prati ples, jesmo grad plesa, ali smo grad plesa prvenstveno po mnogobrojnosti plesnih amaterskih studija, po tradiciji baletnog studija Gradskog kazališta Zorindom. Ples je svugdje oko nas, tako da i kreativno i amatersko i profesionalno bavljanje plesa postoji u gradu Karlovcu, ima tradiciju i ne samo što se tiče umjetničkog, kreativnog, suvremenog, postoje tu i društveni plesovi i neki sportski pristup bavljanja plesom, tako da vjerujem da jesmo grad plesa. A ono što je KDF prepoznatljiv i ono što njegujemo je taj umjetnički, kreativni, edukacijski pristup suvremenoj plesnoj umjetnosti, i također kreće se program, ali i edukacija prema tim suvremenim eksperimentalnim i nekim novim, ajmo reći, europskim i svjetskim, ne samo trendovima, već i ono, program i edukacija prati vrijeme u kojem sada živimo i koje nam dolazi. Što se tiče samih lokacija, je li teško zamijeniti dvoranu za ples u prirodi? Pa i da i nije, no ono što kad se izabiru vanjske lokacije za izvedbu ili za neke radionice,
onda je to specifično ta lokacija zato što je primjerena, recimo sada imamo radionicu ples na svili, mislim bilo bi idealno imati neku ovoga veliku dvoranu u koja ima osigurano tehnički da se može objesiti svila, ali je ovoga isto tako lijepo raditi pored rijeke Korane radionički dio programa, ovaj ples na svili. Izvedbeno je isto onda specifičan program, za van se osmišljava, tako da i programski plesne predstave, ove koje se održavaju vani, imaju taj neki svoj, ajmo reći, onako, nije sad to umjetnički naziv, se zovu site specific radovi, koji se osmišljavaju prema lokacijama održavanja, bilo da je to pored rijeke, na rijeci, na ulici, parku, na zgradi, ili ima izvedbi i po zidovima zgrada, tako da sve više suvremene plesne predstave zamjenjuju, kazališta se zamjenjuju i nekim zanimljivim izvedbenim i vanjskim, ali i unutarnjim prostorima ili muzejima i tako. Idemo na kratku pauzu pa se vraćamo brzo. Emisiju Gost dana donosi vam Trend Radio. 106,9 i 102,1 MHz. Evo nas natrag u Gostu dana uz Melitu Spahić Bezek. Mi zapravo najavljujemo od 25. do 28. kolovoza ljetnu ediciju Karlovac Dance Festivala. Pa možemo krenuti sa 25. Kako započinje i što se događa 25. u petak? Pa u petak 25.8. krećemo, ne baš rano ujutro, ali u 9.30 započinje trodnevna intenzivna plesna radionica sa Jennifer Lynn Crawford pod nazivom Obrasci za trodimenzionalna tijela. Radionica je namijenjena plesačima već sa nekim iskustvom, no naravno dobrodošli su uvijek oni koji zanima više o suvremenom plesu. A sama radionica se temelji na jednoj ovakvoj ideji da je ples i ugodan i fizički i kreativan. Tako da osim suvremenih plesnih, improvizacijskih i tehničkih vježbi, ono što je posebnost ove plesne radionice je to samo tijelo i ta trodimenzionalnost i tijela i kretanja u prostoru. Radionica se održava u ateljeu suvremenog plesa, Petra Zrinski 15 na Korzu. Isti taj dan, u popodnevnim satima, u ateljeu suvremenog plesa je od 17 do 20 na programu radionica plesne improvizacije koju vodi Maja Drobac. Što vam je posebno zadovoljstvo, vjerojatno što dolazi? Posebno, da, Maja Drobac je već prije par godina gostovala, no ona je zanimljiva umjetnica koja se školovala i u klasičnom baletu i u suvremenom plesu i u klasičnom indijskom plesu. Ona je jedina Hrvatica koja je završila i studirala taj klasični indijski ples, tako da je njeno znanje što se tiče pedagoškog, edukacijskog, predavačkog, ali i plesačkog iskustva vrlo ogromno, široko, i taj raspon različitih plesnih, ne samo stilova, već i plesova od baleta klasičnog, indijskog plesa i tog suvremenog plesa stvarno obogačuje ovoga sata. Ova improvizacija je nešto što nije vezano uz tehnike baleta ili suvremenog plesa. Ovo je nešto što radimo svaki dan, ja vjerujem, svi doma, mada nismo ni svjesni. A plesače i glazbenike posebno veseli ta improvizacija, jer i onako kreativna je i bez puno razmišljanja pronalaze se neke nove stvari i u tijelima i sa glazbenim zvukovima, tako da je ova plesna improvizacija radionica stvarno za sve, i za plesače i za neplesače. I s time završavamo petak i dolazimo na subotu gdje ćemo biti u Radićevoj, je li tako?
Da. Uh-huh. Znači u petak ponovno se starta u 9:30, je li tako? Da, u petak nastavljamo ujutro sa plesnom radionicom, u subotu, sa plesnom radionicom Jennifer Lynn od 9:30 do 13. I također u subotu započinjemo sa plesnom radionicom Ples na svili na rijeci Korani od 17 do 20. I onda smo na večer u Radićevoj ulici u 21 sat u sklopu programa Dani Radićeve voljom 2. Biće prezentacija sa ovog radioničkog dijela Maje Drobac, ali u suradnji sa glazbenicima Anom Horvat, Deborom Husić i Valenca Marđijom. Program je improvizacijski, no ima tu neku svoju strukturu i sama ideja i naziv programa je fine strukture elektronike i plesa. Tako da je to ovoga improv jam glazbenika i plesača. Ti improv jamovi su, ajmo reći, već ono tradicionalno se vani u inozemstvu održavaju, sad su već započeti i u Zagrebu prije par godina. I drago mi je da će ovaj karlovački improv jam ima tu neku svoju vrstnu premijeru, mada se oni rade u dvorani i prezentacijski su. Tako da evo, ovo je prva godina u stvari KDF-a nakon 7 godina da imamo neki improvizacijski plesno-glazbeni džem. Glazbenici i plesači znaju o čemu pričam, a vjerujem da će i Karlovčani uživati u tom programu. Spomenuli ste ples na svili na Korani, pa kakva je to radionica? Možemo malo više, oni koji nisu plesači možda bi se okušali u tome. Pa naravno, dobrodošli su ovoga i plesači i neplesači. Ples na svili je spoj akrobatike i plesa koji se ovoga odvija, vježba, prezentira sa jednom ili dvije svile. Održava se znači naša plesna radionica na Drvenom mostu. Ono što voditeljica plesne radionice je Nive Soldičić, ona je inače i plesačica suvremenog plesa i učiteljica joge i cirkuska umjetnica. Bavi se plesom na svili već unatrag 5 godina, a i prije 2 godine je u Francuskoj u jednom cirkusu bila njihov plesač i akrobat u stalnom angažmanu. Lijepo. Znači ono kod plesa na svili stvarno ono vrijedi okušati. Riječ je ples na svili što vodi ono nekom plesu, no znači važna su tu neka fizička sprema tijela, neki elementi i gimnastike i akrobatike. A ovoga, i ako niste gimnastičar ili akrobatik, ili ako se ne bavite akrobatikom, ili ako niste plesač, opet ovoga vrijedi doći ili pogledati ili se iskušati u tim nekim elementima. Je li gdje napravljena radionica plesa na svili na nekoj od rijeka u svijetu ili negdje uz nekakav oblik vode, ili to bilo more ili bilo što, negdje tako na otvorenom? Pa mi smo imali u Karlovcu prije 2 godine, ali u svijetu, pa stvarno se ne, evo stvarno ne znam tu informaciju. Uh-huh. Obično se radionice održavaju, u Zagrebu se radionice plesa na svijeli održavaju u Zagrebačkom plesnom centru. Znam da je u Varaždinu možda prije 3 godine bila izvedba u parku. No da li pored rijeke, mislim, evo to je ta posebna zgrada Karlovca, rijeka, prirode i ovoga spojite neke umjetničke, kreativne, ajmo reći sportske, sportskog vida i naše prirode i rijeka i u parkovima. Ono, kad vidite tijelo koje pleše ili koje vježba, stvarno je ono drugačija predodžba i vizualizacija toga što gledamo nego kad to gledamo u zatvorenoj dvorani sa 4 zida. Mm-hmm. Kakva je bila reakcija polaznika radionice prije 2 godine? Pa bili su oduševljeni, tako evo neki se i javljaju sada ove godine i naravno da će doći. Imali smo i izvedbu prije 2 godine koja je bila održana u Hrvatskom domu, u velikoj dvorani Hrvatskog doma. I to moram priznati je bilo stvarno teško organizirati upravo radi tih tehničkih uvjeta,
organizacija ili jedna svila mora podnijeti težinu od 500 kila radi tog slobodnog pada i tako. Da sada ne pričam o tome, ali mogu reći evo da do sada na ovu radionicu Plesna svili, koja se održava subota, nedjelja i ponedjeljak, imamo već dosta prijavljenih, tako da danas ćemo vjerojatno i zatvoriti te prijave. Znači, u gradu Karlovcu postoji interes za radionicu Plesa na svili i vidjet ćemo i pokušati tu prezentaciju održati baš iznad vode. No, to je isto sada, razmatramo neke tehničke uvjete. Stvari, je li to izvedivo organizacije ili pa nije? Izvedivo je, da, samo ovoga... Treba to. Ništa, kamerman i ja smo se već dogovorili u pauzi da bi trebalo snimiti jedan televizijski prilog. Mene staviti. Pa još da je iznad vode, to bi bilo, ja sam sigurno bi to bila najgledanija stvar ikada. Ali ova informacija za 500 kila mi je hvale vrijedna. Znači, ne moram smršaviti ako slučajno i dođem na tu radionicu. Idemo na još jednu kratku pauzu pa se vraćamo. Emisiju Gost dana donosi vam Trend Radio. 106,9 i 102,1 MHz. Evo nas natrag u emisiji Gost dana u zadnjem dijelu današnje emisije. U organizaciji Centra za plesnu i izvedbenu umjetnost Free Dance od 25. kolovoza do 28. kolovoza bit će održane ljetne edicije Karlovac Dance Festivala. Prošli smo petak i subotu, evo, bilo bi dobro da spomenemo i nedjelju. Dakle, što se to kod putnika održava u nedjelju? Pa u nedjelju u 20:30 sati kod putnika u sklopu programa Dani Radićeve je KDF program, a to je prezentacijski dio sa plesne radionice Jennifer Lynn Crawford, obrasci za trodimenzionalna tijela, uz pratnju glazbenika Valenta Samardžije. Dakle, ono što je važno na tim radionicama, pogotovo ako su trodnevne i intenzivne, na svakoj radionici se nešto nauči, no važnost je i to da se nekako uobliči to, ne u neku predstavu, ali da polaznici s nečim odu i što se tiče znanja, a i što se tiče neke ideje, koncepta, koreografije, buduće predstave ili nekog performansa. Tako da je sama radionica i stvaranje mini koreografskih formi koje će biti prezentirane u nedjelju kod putnika u Tijesnoj ulici. KDF 007 ili kako bi ja rekla KDF James Bond, samo za ovu godinu, održava se pod pokroviteljstvom Ministarstva kulture Republike Hrvatske, grada Karlovca, županije, Karlovačke županije, turističke zajednice grada Karlovca i uz financijsku podršku zaklade Kultura Nova. S obzirom da je ovo nešto što je već apsolutno tradicionalno u našem gradu, je li ovo turistički proizvod koji privlači i ljude iz ostalih država ili ostalih gradova u naš grad? Pa je svakako kulturno-turistički proizvod. Uh-huh. Jer krenuli smo s tom idejom i evo, stvarno to uvijek naglašavam, turistička zajednica grada Karlovca je stvarno bila prva 2011. godine i jedina koja nas je podržala u toj ideji pokretanja Karlovac Dance Festivala. Jer ona je bila, znači, ta ideja KDF-a nisu samo izvedbe predstave. One sadrže u sebi i tu edukaciju i produkciju i doticaj sa lokalnom zajednicom i programacija se radi tako da se i izvedbe programiraju prema stvarno našim prekrasnim lokacijama i u Gradskom kazalištu Zorindom, naravno, jer neki programi zahtijevaju, većina programa zahtijeva, da se razumijemo, prave kazališne uvjete, no isto tako je veliki broj programa koji se održavaju vani u svijetu, a tako i u našem gradu Karlovcu, tako da i naši parkovi jesu već sama neka prirodna pozornica i te naše rijeke
postoji ta ideja koju mi od 2012. imamo za rijeku Koranu, projekt se zove Hidden River, koji smo već, čini mi se, najavljivali, koji bi se održavao na vodi i uz vodu i sa čamcima, i ima 5 različitih lokacija. Tako da sve ove godine kad održavamo neke radionice, ujedno se i priprema publika i turisti i izvođači za te neke prezentacijske, ali ajmo reći turističko-kulturne proizvode. Mm-hmm. Veliki plus je sada tu i slatkovodni akvarij Akvatika, gdje smo već imali neke programe, a i planiramo imati. I program privlači druge profesionalne plesače u grad Karlovac, ali i turiste. I ono što je važno reći, da svi koji nama dođu na festival od sudionika uvijek se vrate u Karlovac, ili godinu ili dvije poslije, ili na festival ili ovako turistički. Mi smo došli do samog kraja našeg današnjeg gosta dana. Melita, hvala vam puno što ste bili današnji moj gost dana i veselimo se ovih par dana u gradu Karlovcu koji će biti stvarno fenomenalni. Najljepša hvala i lijepi pozdrav svima i plešite svi. Hvala. Sluša se Trend Radio.